Kočen su vlak. Dakle, budala će je povlačiti tamo i za to biti kažnjen. Ali kad je stvarno opasnost, ako je ne povučeš, vlak ide u provalu. E, to je sada, dakle, praktički, na simboličkoj razini napravila hrvatska vlada, odnosno Plenković osobno, jer, budimo realni, znamo dobro, dakle, Grlić nema nikakvu autonomiju. Ali zbog koje kalkulacije povlačiš? Ne znam, nemam pojma. Nemam pojma. Mislim da je i vrijeme da se promijeni ambasador u Briselu. To je gospođa koja je vrlo kvalitetna, ali znate ko nju plaća? Ako govorim krivo, neka me ispravi. Europska komisija. Ona radi za Europsku komisiju. Nešto je ta plaća više nego duplo veća od hrvatskih plaća. Nego je pitanje lojalnosti. Dakle, to je vrlo iskusna bivša hrvatska diplomatkinja koja ima poziciju u Europskoj komisiji, koja se tamo mora mlatiti za hrvatske interese kao hrvatski sekundirani ambasador, gledajući ne jednim, nego s oba oka na sljedeću poziciju koju će dobiti u Briselu. Koji u tome pomaže. Nije se dobro zamjeriti Nizozemcima. Jeste razmišljali kad o tome? Mi pričamo o sukobu interesa kad neki općinski načelnik mazne dva jaja. Ovdje se radi, dakle, o pozicijama na kojima moraju biti ljudi koji su lancem vezani za hrvatsku sudbinu. U dobro i u zlu. U protivno ne smiju raditi taj posao. Želiš raditi u komisiji? Sve najbolje. Da Bog da bilo u toj čudnoj organizaciji što više naših ljudi. Što više, to bolje. Dakle, pod uvjetom da su ipak ono nekako vezani za Hrvatsku. Jer to je borba za interes, za utjecaj. Ali ako je netko karijerno ovisan o onome što će reći, što misli njegov pravi poslodavac, taj će dva tjedna izbjegavati, učiniti išta za hrvatski interes, ako to uključuje konflikt. Ne rat, nego konflikt riječi i stavova. Dakle, Hrvatska ima granicu s Bosnom od 1500 km, koliko ima Nizozemska ili Njemačka. Dakle, nemam nikakvog respekta prema tim ljudima koji siju nered i izbunjenost u Bosni i Hercegovini već 20 godina. I nema teme o kojoj ne možemo razgovarati. Bila to stradanja Hrvata, da, to nije sveta krava, o tome se može razgovarati. Srba, Bošnjaka u Srebrenici. Nikakve dogme i sudske presude neće slobodnim ljudima koji misle i govore slobodno u dobroj namjeri, a to radim u dobroj namjeri, zabrani da govore. Jer imam razumijevanja za tuđu žrtvu, i za tuđa stradanja, i to jako puno cijeli svoj život i u političku karijeru, ali nema dogme. Kad nešto zucneš, da te se odmah petorica pravovjernika srmoglave na vrat. Nećemo tako, odnosno ako ćemo tako, to ima svoju cijenu.